Ante Šoljić je ratni načelnik sektora specijalne policije, prijatelj i suborac generala Mladena Markača, pa bih ga zamolio da nam kaže par riječi na predstavljanju ove knjige. Evo, dozvolite da vas pozdravim sve u ime Udruge sektora specijalne policije, u ime svih specijalaca i naravno u ime našeg generala, da se usuđujem u ime njegovog pričati. Ja ću reći nešto o generalu Markaču, o našim zajedničkim trenucima i onome što smo osjećali u ovom proteklom vremenu. General Markač je čovjek koji se uključio od 90. godine kada je kroz edukaciju polaznika tečaja prvi redarstvenik pomogao u procesu preustroja MUP-a, stvaranju Zbora narodne garde te specijalne policije. Pri završetku tečaja odabrani su najelitniji polaznici koji su uključeni u AT Lučko, tada jedinu oružanu i obučenu postrojbu koja je mogla se suprotstaviti na dolazećim terorističkim aktivnostima vezanim za napade na policijske postaje na području Banije, Like, Slavonije itd. Nakon toga, general Markač kao zapovjednik AT Lučkog započinje po zapovjedi ministra unutarnjih poslova sa ustrojem specijalnih jedinica pri svim policijskim upravama na području cijele Hrvatske. Tako su do kraja 1991. godine u svim policijskim upravama ustrojene specijalne jedinice policije i specijalna policija je brojila oko 2000 pripadnika spremnih, sposobnih za najteže borbene zadaće. General Markač na čelu specijalne policije sudjeluje u svim vojno-redarstvenim operacijama na području Republike Hrvatske. Otkos, proboj za Vukovar, Marinci, oslobađanje Dubrovnika, Maslenica, Medački džep, Ljesak, Oluja, kao i proces integracije istočne Slavonije u ustavno-pravni poredak Republike Hrvatske. Pored tih operacija, od 1993. godine specijalna policija neprekidno pod zapovjedništvom generala Markača održava crtu obrane na Velebitu, ali obnaša i druge zadaće, kao što su osiguranje ceste Pakrac-Požega u području MUP-a zone, zaštita državne granice na području Dubrovnika, na području Slavonskog Broda, te na drugim policijskim zadaćama kojima je sudjelovala specijalna policija, od osiguranja javnih skupova, štićenja osoba, asistencija prilikom krećenja opasnih kriminalaca, rješavanja teških situacija itd. Specijalna policija u to vrijeme stvarno imala značajnu ulogu ne samo u borbenim operacijama, nego i u drugim zadaćama od sigurnosnog značaja za Republiku Hrvatsku. General Markač je osoba koji se uvijek borio za svoje pripadnike specijalne policije. Želio je da imamo najbolju opremu, vozila, naoružanje, ali je istovremeno tražio da se svaka zadaća koja se stavlja pred specijalnu policiju odradi profesionalno, stručno, a da svaku zadaću je tražila se veliko odricanje i žrtva. Tako su mi ostale najupečatljivije slike njegovog zabrinutog lica neposredno pred operacije. Kada bi, iako ne pušač, zapalio cigaretu, te prolazeći rukom kroz kosu neprestano tražio od logističara izvješća. Da li je pripremio, da li je sve dao specijalcima, da li je dao potrebnu opremu, te od obavještajaca tražio imaju još kakvih novih podataka, iako su ga o tome obavještavali svakih 5 minuta. Tako postoji jedna istinita šala koju smo stalno u rivalima prepucavanja između Hrvatske vojske i nas. Naime, pri uzređivanju jednog skladišta JNA tijekom 1991. godine, nakon što je policija zauzela isto, pojavljuje se razne postrojbe tadašnje Zbora narodne garde, s kamionima i voze granate, rakete i drugo naoružanje iz te vojarne. No, mi specijalci u to vrijeme nemamo, naravno, teških kamiona i ne možemo voziti te rakete, ali general Markač zajedno sa par pripadnika pronalazi jedno manje skladište i se nalazi upaljač za sve te granate. I naravno, uzmamo te upaljače, stavljamo naše puhove, odvozimo u naše skladište i čekamo ko će nam se javiti sa onim granatama da vršimo kompenzacije. U roku nekih 10 dana javlja se general Lucić da li se mogli mijenjati mi njima upaljača, ali nama granata. Može ako ćete nam transportirati one granate koje ste odnijeli u naše skladište. Dakle, evo, general Markač se na sve moguće načine osmišljavao kako opskrbiti specijalnu policiju sa potrebnim borbenim sredstvima za operacije. Ovo je
Ovo je još jedna od priča, kako moja djeca kažu, lovačkih iz vremena rata. Ja sam bio i dio tima obrane generala Markača na ovom Haškom sudu. Mislim da je u početku tužiteljstvo, da li svojom voljom ili uz nečiju pomoć, da kažem pod navodnicima pomoć, prikupilo selektivno određenu dokumentaciju iz Domovinskog rata. Zatim su takvu selektivnu dokumentaciju kroz iskaze pojedinaca pokušali prezentirati kroz optužnicu bez da su je stavili u kontekst vremena, dokumenata i naravno relevantnih svjedoka. Tako da je obrana imala veliki posao da prikupi i pokuša prezentirati cjelovitu dokumentaciju o Domovinskom ratu. Zatim da je kroz relevantne svjedoke stavi u kontekst vremena i prostora, te da razbije unaprijed iskrivljenu sliku koja je stvorena pred Haškim sudom o Domovinskom ratu. A iskrivljena je upravo, kao što sam prije rekao, zbog selektivnog i rekao bih očito nelegalnog davanja dijela dokumentacije, koji su zlonamjerni nadrisvjedoci tumačili na svoj način i sebi potrebne političke svrhe. Vjerujem da će sada sud uspjeti na objektivan cjelovit način sagledati cijeli spis te donijeti pravilnu odluku bez utjecaja politike izjednačavanja krivnje. Ja često rad suda Haškog uspoređujem sa nekim roditeljima koji dođe doma i vidi svoje dvoje djece koje se svađaju i oba dvoje upiru prstom jedno u drugo. Ovaj je počeo, ovaj je počeo. Šta obično roditelji rade? Oba dvoje po guzici i potjeraju svakog u svoju sobu. Nažalost, imam osjećaj da se i Haški sud na takav način pokušava ponašati prema ovom našem domovinskom ratu. Ovom prigodom poručujemo da su svi specijalci uz naše generale, da mu je potpora, da dajemo mu potpunu potporu u njegovoj borbi, borbi za istinom, našom istinom i molitvom usmjerenom prema njemu i nadamo se da će general uspjeti u toj borbi, pravilnoj borbi. Hvala.